24. kolovoza 1947. godine u Lanišću je ubijen blaženi Miroslav Bulešić, hrvatski katolički svećenik. Vrijeme za našu rubriku Na današnji dan. Mladi istarski svećenik Miroslav Bulešić tog je 24. kolovoza pratio doktora Jakoba Ukmara, delegata Svete Stolice, koji je u Istri dijelio svetu krizmu. Krvava krizma, kako je kasnije prozvana, organizirana je sat ranije nego što je bilo zakazano. To je razbjesnilo komuniste jer je nisu uspjeli spriječiti kao dan ranije u Buzetu, pa su nahrupili u župni dvor i ubodima noža u grlo ubili Bulešića te pretukli župnika Ceka i monsinjora Ukmara. U trenutku mučeničke smrti Miroslav Bulešić imao je samo 27 godina. Nakon ubojstva vlasti nisu dopustile da se Bulešić pokopa u rodnoj župi u Svetvinčentu, nego su odredili da bude pokopan u Lanišću. Tek je 1958. omogućeno da se njegovi tjelesni ostaci prenesu, a dvije godine prije biskup Dragutin Nežić počeo je službeni postupak za proglašenje Miroslava Bulešića blaženim, što se dogodilo 2013. na veličanstvenoj misiji u Pulskoj areni. Miroslav Bulešić rodio se 1920. u istarskom selu Čabrunići u župi Svetvinčenat. Sjemenište je polazio u Gorici i Kopru, a studirao na Gregorijani u Rimu, gdje njegovo školovanje podupire tadašnji zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac. Za vrijeme Drugog svjetskog rata 1943. postao je svećenik i župnik u Baderni. U jesen 1945. imenovan je župnikom u Kanfanaru, a potom za podravnatelja i profesora u biskupijskom sjemeništu u Pazinu. Zbog njegova odvažnog, dosljednog i načelnog djelovanja, Bulešiću su prijetnje stizale s raznih strana. Progoniteljima pak poručuje: "Moja osveta je oprost."